Najljepši put do doma na kvadrat je onaj u novoj Hyundai Koni. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan Dom na kvadrat. Prije 12 godina Europska unija usvojila je direktivu o energetskoj učinkovitosti i obvezala se na smanjenje potrošnje energije s konačnim ciljem klimatski neutralne Europe do 2050. godine. U današnjoj emisiji, između ostalog, govorit ćemo o održivoj gradnji koja će pomoći u dostizanju tog cilja. Biljke idealne za male stanove. Savršena jednostavnost dizajna. Bež je boja koju mnogi ljudi doživljavaju pomalo dosadnom. Njena se ljepota skriva upravo u toj jednostavnosti i fantastičnom kombiniranju s drugim bojama. A Martina Kordić neutralnim će bojama dodati malo sjaja. Lesnina, kreirajmo dom zajedno. Neutralne boje stvaraju smirujuće ambijente, što ih često čini odličnim izborom za dnevne sobe kako bi se postigla udobna i mirna atmosfera. Ove nijanse lako se usklađuju s drugim bojama i dekorativnim elementima, pružajući time fleksibilnost pri uređenju interijera. Vječne su, znači one apsolutno nikad nisu izašle iz mode. Znači neutralne palete su od kad je arhitekture, doslovce. Znači, samo su se mijenjali su se trendovi moda i ukus, ali neutralne palete su uvijek ostale iste. Kako bi se postigao uravnotežen i estetski privlačan izgled prostora, preporučuje se korištenje 60-30-10 pravila, koji predstavlja smjernice za postizanje ravnoteže između boja u prostoru. To znači da je 60% dominantna boja, 30% sekundarna, a 10% akcentna. U ovom prostoru tih 60% znači dominira podna obloga koja je u jako neutralnoj bazi i koja nam daje prostor za igranje. Jedan od isto elemenata koji su tih 60% je kauč, koji je isto jedan veliki dio namještaja koji dominira prostorom, koji je također u bež nijansi, te komadi veći namještaja, primjerice blagovaonski stol i komoda, koji su isto u neutralnim smeđim nijansama ili čak i bijelim. Te smo uz sve te elemente smo ukomponirali i regal koji je u antracit boji, a srećom antracit boja je isto dosta fleksibilna po pitanju spoja neutralnih boja. Sekundarna boja koja čini 30% u odnosu na dominantne boje primjenjuje se za manje površine kako bi nadopunila glavnu boju i stvorila skladan kontrast. 10% akcentne boje koristi se za detalje koji unose živost i obogaćuju paletu neutralnih tonova. U ovom dizajnu bijela, siva i kremu u kombinaciji s prirodnom zelenom kroz obilje biljaka i istaknutim zidom osigurat će prostoriji dovoljno dinamike. Priroda se može postići na različite načine što se tiče unutarnjeg dekora, znači ona se može unijeti putem tapete ili najčešće zapravo putem biljaka. Priroda je u dizajnu jedan od najinspirativnijih motiva. Zelena je općenito dokazana da jako smireno djeluje na psihologiju ljudi, te smo u ovom slučaju uzeli biljke, odnosno vanjski dio svijeta smo prenijeli u unutarnji prostor. Dodajte dašak elegancije neutralnom ambijentu unosom istaknutih crnih detalja. Detalji su neizbježan dio u prostoru uz neutralnu paletu. Svakako jako dobro pristaje crna boja, ali sa crnom bojom moramo biti jako oprezni i ona se općenito odnosi na, u biti može se postaviti u nekakvim malim dozama poput rasvjete, odnosno lustera, magnetnih šina, ruškice na komodama, metalne nogice na stolovima i može se još čak sa dekorima poigrati poput crnih tanjura, skulptura ili vazica. Raznolike teksture i materijali doprinose višenamjenskoj funkcionalnosti dnevne sobe, dok će se dodavanjem zrcalnih i metalnih elemenata obogatiti već uspostavljeni ritam kompozicije. Iako se prirodu gleda kao više rustikalno zbog drva i tih prirodnih akcenata, unutar neutralne palete sa motivima prirode se svakako može dodati zlato ili srebro za dozu elegancije.
jedan od suptilnijih načina davanja elegancije prostoru bi bilo kroz sitne detalje poput pribora za jelo, vaze ili nekakvih možda čaša. Neutralni tonovi ne podliježu prolaznosti modnih trendova, a uz pravilno doziranje tekstura, materijala te pažljiv odabir namještaja, dnevna soba postaće prostor za opuštanje i razonodu. Želite li svoj životni prostor dijeliti s biljkama, a mislite da nemate dovoljno kvadrata, donosimo popis vrsta koje dobro podnose zatvorene prostore bez puno dnevnog svjetla. Imati mali stan ograničenog prostora ne znači da u njega ne možete dodati malo dekorativnog zelenila. Brojne sobne biljke mogu uspijevati u skučenim zatvorenim prostorima, čak i uz minimalno sunce i njege. Najbolji primjer je orhideja, poznata po svojoj eleganciji, čiji dugotrajni cvjetovi imaju reputaciju teškog održavanja, ali pravilnim odabirom vrste i osiguravanjem odgovarajućih uvjeta uspjeh je gotovo zajamčen. Zapravo se radi o jednoj jako jednostavnoj biljci koja uživa na sjeveroistočnim pozicijama, dakle i sjeverni prozor, istočni, najbolje je između, jer zapravo voli dobiti malo direktnog sunčevog svjetla, ali ne previše. Ljudi se muče sa zalijevanjem. Zapravo je trik pustiti korijenju da postane potpuno sive boje i onda se zapravo biljku uranja u posudu sa vodom da se rehidrira kad je korijen, i onda korijenje postaje zelene boje. Isto tako ljudi se nekako muče sa tim cvjetanjem kod njih, iako on dosta često cvjeta samo od sebe i cvjetovi traju jako dugo, oko 2 mjeseca se njegovi cvjetovi drže na stapci. U ograničenim dimenzijama ispunite vertikalni prostor biljkama koje su prikladne kao viseći ukras. To su uglavnom puzavci, koji uz prednosti lakog održavanja predstavljaju i zanimljiv element u dizajnu. To su zapravo vrlo jednostavne biljne vrste, super su za nekakvu policu sa koje će padati ili su super za nekakvu zidnu teglu ili viseću teglu, ali isto tako se mogu uzgajati zapravo i omotani oko nekog štapa tako da rastu prema gore. Super je to što se kad postanu predugi mogu jednostavno kratiti i onda to što smo odrezali stavimo u posudu sa vodom kako bi se ta reznica zapravo nastavila razvijati, kako bi pustila svoj korijen, onda imamo moj poklon za drugu osobu. Ili možemo opet tu reznicu vratiti nazad kod glavne biljke kako bi imali još puniju biljku zapravo u tegli. Kod postavljanja biljki ne treba izbjegavati spavaće sobe. Sjajan su dodatak manjim policama, komodama ili noćnim ormarićima. Ljudi se često boje biljaka u spavaćim sobama jer većina biljaka zapravo troši kisik po noći, proizvodi ga po danu, ali uvijek pitamo ljude su se ikad ugušili u šumi po noći, pa onda kažu da nisu i to je onda zaključak da jedna lončanica promjera 15 cm neće napraviti nikakvu štetu u spavaćoj sobi. Odličan izbor je i aglaonema, otporna biljka jednostavna za održavanje, koja podnosi različite raspone svjetlosti, uključujući sjenovita mjesta, te se dobro snalazi u unutarnjim uvjetima. Dolazi u različitim sortama s raznobojnim lišćem, što je čini jednostavnom za uklapanje s ostatkom prostorije. Ne treba ih previše zalijevati, dakle pusti da se potpuno ili gotovo potpuno isuši prije novog zalijevanja i dobro rastu čak i u sjenovitim pozicijama. Što je dosta zgodno jer svi imamo taj neki kutak u stanu koji je malo mračan, ali bolje je nekakvu biljku staviti u taj dio. Tako da aglaonema je stvarno fantastična biljka. Jedan trik sa njom kad procvjeta, prije nego što otvori svoj cvijet, treba ukloniti cvijet jer kako aglaonema cvjeta, tako odbacuje skroz donje listove. Dakle, ako želimo da ona bude uvijek grmasta, onda bi trebalo ukloniti te cvjetove. Boravite li u vrlo svjetlom prostoru, ljubičastom djetelinom dodajte dodir boje, koji će značajno pridonijeti estetici stana. Čak i ova biljka pored mene, to je ljubičasta djetelina, zove se Oxalis triangularis na latinskom. Isto stvarno jako jednostavna biljka, isto voli svjetlo. Dakle, ovo je biljka koja uvijek mora biti negdje uz prozor, izgleda super zapravo kad je na takvoj poziciji, kad ju zalijevamo ravnomjerno. Izgleda stvarno super kao što izgleda ova pored mene. Dakle, generalno je puno biljaka je zapravo dosta jednostavno za uzgoj. Samo treba malo proguglati o njoj, malo proučiti načine na koje se zalijeva i koja pozicija je idealna za nju. Epipremnum pinnatum također će djelovati raskošno u svakom prostoru, a prednost je što njezin rast možete kontrolirati povremenim orezivanjem. Imamo i epipremnum pinnatum,
To je jedna biljka koja je srodna zlatnom puzavcu i zapravo je najljepše kad se uzgaja na način da se penje uz štap. Taj štap uvijek treba biti lagano vlažan. Ako koristimo one kokosove štapove, uvijek treba prskati taj štap da bi se zračni korijeni ukorijenili na tom štapu. I zapravo ta biljka kreće od listova koji su potpuno puni, dakle nema nikakvih proreza, a onda kako raste, kako se razvija, svaki novi list je sve veći. Super je što, pošto se uzgaja na štapu, ne zauzima puno mjesta ni lijevo ni desno oko sebe, dakle on je onako dosta zgodan za jedan uski prostor u stanu, ali recimo voli puno svjetla. Dakle, što je bliže prozoru, to će listovi biti sve veći i ljepši. U današnjem urbanom okruženju, gdje su mali stanovi postali norma, ovih nekoliko vrsta unijeće dašak prirode u vaše kvadrate. U organizaciji Arhitektonskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i klastera za energetsku učinkovitost i održivost u zgradarstvu održan je stručni skup na temu obnove i modernizacije zgrada. Niz predavača koji su obuhvatili temu obnove i modernizacije zgrada, što je ove godine važno, imali smo i temu energetske obnove zgrada kulturne baštine, gdje je Arhitektonski fakultet izradio smjernice za energetsku obnovu zgrada kulturne baštine u suradnji s Ministarstvom kulture i Ministarstvom prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, gdje su stručnjaci Arhitektonskog fakulteta izradili smjernice koje su za sada u web izdanju, ali očekujemo i njihovo tiskano izdanje i biti će velika pomoć prilikom energetskih sanacija zgrade na koje trebamo osobito voditi pažnju, a to su zgrade kulturne baštine. Pa s obzirom da je jedan od prioriteta i Europske unije i Republike Hrvatske dekarbonizacija, što znači smanjenje potrošnje energije koja dolazi iz ugljikovodika, a s obzirom da je jedan najveći potrošač upravo zgradarstvo, kada govorimo o energiji, nužno je ući u energetsku obnovu kako bismo smanjili potrošnju električne energije koja dolazi iz ugljikovodika prije svega. U idućih 3 godine planiramo utrošiti oko 3 milijarde eura. Zašto su sredstva osigurana iz Nacionalnog plana oporavka otpornosti, a velikim dijelom i sredstva državnog proračuna. Naš je plan da na godišnjoj razini oko 4% cjelokupnog stambenog fonda u Republici Hrvatskoj obnovimo i sukladno tome provodimo brojne projekte. Jer mi sad istovremeno provodimo intenzivnu obnovu zgrada koje su oštećene u potresu, znači njihovu obnovu i konstruktivnu i energetsku. Isto tako se nastavlja energetska obnova zgrada na teritoriju cijele Hrvatske koje nisu oštećene u potresu, ali trebaju energetsku obnovu. Ono što nam se u zadnje vrijeme događa jest zahtjev iz uredbe EU taksonomija, o kojoj mnogi još uvijek nisu čuli puno, međutim jako je važna upravo za inženjerski sektor, za arhitekte, projektante, inženjere građevine, elektrotehničare, strojare i zato su ovakve konferencije jako važne da i to naglasimo. Dakle, uredba EU taksonomija se povezuje sa 6 ciljeva koji se nazivaju DNSH, odnosno Do No Significant Harm, odnosno na hrvatskom bismo rekli ne nanosi bitnu štetu okolišu i ljudima. Dakle, ne smijemo koristiti materijale, građevinske materijale, koji na dugi rok mogu oštetiti ili zemlju ili vodu i to je nešto što se jako pazi u toj EU taksonomiji, tako da ona postaje relevantna u svim projektima koji se financiraju ili iz Europske unije, ali jednako tako i u svim onim projektima koji žele dobiti bolje kreditne uvjete kod komercijalnih banaka. Mislim, ovo je vrlo važno struci da vidi šta je u tijeku, jer svi su zadubljeni u svoj posao, ljudi nemaju vremena proučavati što se sve događa, promjene su vrlo brze, zapravo ovdje dobije koncentrirano i neke strateške stvari i investicije, zapravo i stručno mogu vidjeti neke projekte, kako su neka tehnička rješenja i mislim da je ovo stvarno jedan koncentrat novih znanja na jednom mjestu. Mineralni materijal korijan idealan je za moderan dizajn koji iziskuje veliku otpornost i prilagodljivost. Korijan inspirira arhitekte i dizajnere diljem svijeta, omogućavajući im ostvarenje svih dizajnerskih snova.
Korijan je napredni kompozitni materijal dobiven miješanjem prirodnih minerala i čistih akrilnih polimera. Upravo ta kombinacija omogućuje raznoliku primjenu u interijeru i eksterijeru. U eksterijeru za fasadne obloge, obloge, namještaj, ograde. U interijeru najčešće kao radna ploha ili kao kupaonski namještaj. Materijal je koji je neporozan, antibakterijski, antialergijski je, vrlo je otporan na habanje i oštećenja, vodootporan je, zato se vrlo često zbog ovih svih navedenih razloga upotrebljava u operacijskim salama i odjelima za intenzivnu njegu u laboratorijima. Korijan nije pogodan za dijelove gdje je vrlo visoka temperatura, jer na visokim temperaturama postaje savitljiv te time gubi svoju uniformnost kao plohe. Dolazi u četiri debljine, 4, 6, 12 i 19 mm, gdje se recimo 12-ice koriste za izradu kuhinskih ploča, dok će tanje debljine više imati estetsku namjenu. Jednaka je čvrstoće po cijelom presjeku, što je nemoguće da dođe do raslojavanja ploča, što je čest slučaj kod nekakvih drugih ploča koje imaju istu namjenu. Iako je u početku bio zamišljen kao materijal za kupaonice i kuhinje, danas se primjenjuje u svim prostorijama, a može se oblikovati u najzahtjevnije forme. Korijan je materijal koji se reže i obrađuje u zahtijevane oblike. Potom se ti oblici mogu zajedno lijepiti te tvoriti uniformne površine. Nakon navedenoga materijal se brusi i po potrebi polira ako se traži sjajna obrada. Korijan je materijal koji se može termoformirati, odnosno pri zagrijavanju ga se može savijati, te time tvorimo razne zahtjevne oblike kao što su kade, sudoperi, umivaonici. Termoformacija se vrši na temperaturi između 140 i 180 stupnjeva Celzijusa i nekakvim kalupima se zapravo dobije željeni oblik. Možda jedna od najboljih karakteristika korijana je njegova mogućnost bešćelnog spajanja i vrlo lagana reparacija oštećenih dijelova tijekom upotrebe. Ploča nakon oštećivanja vrlo lako se može vratiti u prvobitno stanje i to vrlo jednostavnom tehnikom, a to je brušenje. Znači imamo proizvod koji je izrađen pa oštećen, samo pobrusimo oštećenu površinu te nakon toga po potrebi ako je sjajan ga ispoliramo i time smo dobili prvobitno stanje neoštećenosti. Korijan je prvi put predstavljen 1967. godine i to u samo jednoj boji. Ona je prvenstveno bila predviđena kao bijela. Međutim, tokom godina DuPont je razvio paletu boja koje su inspirirane prirodom i danas na našem tržištu postoje oko 100 boja. Od tih te cijele palete uzoraka nekih 26 dekora je UV stabilno, te se može koristiti za eksterijerski namještaj i za fasade. Još jedna karakteristika kod boja korijana je u tome što je ona vrlo postojana i tokom godina, možda čak i desetljeća, neće doći do promjene boje, te će ona ostati takva kakva je bila i prvog dana. Korijan je neporozan materijal koji ne potiče razvoj gljivica i pljesni. Glatka površina na kojoj se spojevi gotovo i ne vide, idealna je za kuhinski otok, čiju smo proizvodnju promatrali u stolariji Ćuk. Obrada ide vrlo brzo, nije potrebno nekakve složene završne tehnike poput lakiranja ili sličnoga, te i to je jedna vrlo, vrlo dobra strana navedenog, te vrlo brzo možemo izvesti određen element u korijanu. Da bi se izradio jedan ovakav otok, potrebno je otprilike 20 radnih sati djelatnika, te time dobivamo uniformni otok površinu. Stolarija Ćuk jedna je od rijetkih stolarija u Hrvatskoj koja se bavi obradom korijana. Korijan nas je privukao prije 10+ godina sa svojim vrlo, vrlo dobrim svojstvima. Potom smo otišli na razne edukacije od tvrtke DuPont
te time krenuli sa izvođenjem dijelova od korijena i stalnim usavršavanjem došli smo do stadija gdje posjedujemo certifikat Quality Network Industrial Partner. U svijetu gdje su estetika i funkcionalnost jednako važni, korijen se ističe kao materijal koji povezuje ta dva svijeta. Ode, teraca spavača, banja, asponistre se vidi, šest zvijezdica, ili se reče zvijezdica, to sad... Sve za vaš apartman izdvajamo ručnici Seaside, set lonaca, viseća LED svjetiljka, tkani tepih. Kupujte i na lesnina.hr. Lesnina, kreirajmo dom zajedno. Svaki tjedan Pevexovih 7. Smart TV Philips, 109 cm, 249,90 €. Set za tuširanje Stil, 99,99 €. Perlica rublja Kandi, 299 €90. Pevex! 30 godina tradicije i brojni iznimni projekti iza nas. Govore sve. Beton Lučko. Gradimo s vama. I za vas. Po čemu je ova kuća posebna? Ova kuća je izolirana Knauf Insulation kamenom vunom. Koje su prednosti fasade s kamenom vunom? Ugodan boravak ljeti i zimi, zdravija klima unutarnjeg prostora, manji računi, zaštita od buke i požara, Knauf Insulation, prirodno izolirani. Kada u stanu nedostaje jedna soba, onda u pomoć treba pozvati Gordanu Đerić, arhitekticu koja je u postojećem tlocrtu pronašla mjesto za sve što je potrebno za ugodnu svakodnevicu četveročlane obitelji. Stan veličine 53 četvorna metra bio je urbano i lijepo uređen, no proširenjem obitelji bila je potrebna još jedna spavaća soba. Kupaonica je trebala renovaciju, a namještaj kompletnu promjenu. Tlocrtne promjene napravila je arhitektica Gordana Đerić. Posjeću kuhinju koja je bila nefunkcionalna, izvan od prostora tražila je zamjenu, dotrajala, pretvorila u dječju sobu, a dio dnevnog boravka koji je bio ogroman sam napravila spavači dio zatvoreni, a cijeli ostali dio stana je ostao otvoren, prozračan, jedinstven, zajedno sa kuhinjom, blagovaonicom, šankom, dnevnim boravkom. Veliki problem ovog stana zbog malog prostora je bio nedostatak spremišta ormara. Sa ovim ugradbenim ormarima smo nevidljivim, koji se protežu duž cijelog dnevnog boravka i rađenjem niša koje su na vrijeme predviđene kod gradnje u Knaufu smo dobili puno skladišnog prostora, ormara koji su apsolutno neprimjetni u cijelom stanu. Ovim arhitektonskim rješenjem stan je dobio na prostranosti, a centralni komad namještaja u dnevnoj sobi je predivan kauč koji se može pretvoriti u kutnu garnituru ili ležaj za spavanje, što je pridonijelo funkcionalnosti prostora. Nježnoj boji kauča suprotstavljeni su crni zid i crni stolić. Uz neutralne boje i crne detalje, toplina prostora postignuta je parketom, za koji su investitori imali nekoliko zahtjeva. Pod nam je bio veoma važan stavka u stanu. Htjeli smo da to bude parket, masivan parket, da imamo tu toplinu kao kontrast bjelini zidova i bjelini nježnosti cijelog prostora. Tražili smo pod koji u sebi ima prirodne elemente kao što su čvorovi, godovi, da je nježan, da je boja srednje smeđa, niti svjetla, niti tamna, i našli smo je u Happy Floru. Veoma smo zadovoljni sa postignutim.
U ovom stanu rađena je kompletna adaptacija, skidan je stari postojeći parket. Išli smo na opciju pripreme podloge OSB pločama, prvenstveno zbog toga jer je bilo i više različitih nivoa što se s OSB pločama moglo dobiti. Dakle, dobila se idealna podloga sa OSB pločama i investitor se odlučio za takozvani trostani parket po dizajnu kao seljački pod, dakle izgleda skroz prirodno sa tim prirodnim istaknutim dijelovima kvrga godova. Parket je trostoni, format parketa je 1,90 m, znači malo veće duže daske, širina 19 cm, što daje eleganciju i nosi taj modern štih u novi prostor. U ovom stanu investitori su se odlučili za bijele lajsne jer one malo i podignu prostor, povećaju prostor, djeluju puno, puno modernije. To je trend zadnjih nekoliko godina. Tako da u svakom slučaju s bijelim lajsnama se u pravilu nikad ne može promašiti. Masivan parket proteže se kroz cijeli stan, što pridonosi osjećaju prostranosti i povezanosti. Na njemu stoji i okrugli betonski stol uz kojeg savršeno pristaju bijele stolice. Stolić je više kao dekorativni element jer sva djelatnost tijela pića odvijat će se za ovim šankom pregradnim. Najveći efekt cijelom stanu daju žalozine umjesto zavjesa, crne žalozine koje zaista u ovoj varijanti crno-bijelog sa drvenim podom daju jedan ekskluzivan izgled. Potpuno funkcionalna roditeljska spavača soba minimalnih je dimenzija s emotivnom notom dječjih radova na zidovima. A zbog dječje sobe svaki posjetitelj poželi barem na kratko opet biti dijete. Dječja soba je maksimalno iskorištena, veoma zanimljivo rješenje. Zadržali smo postojeće krevete na kat i doradili krevet za goste ili za igru sa ormarom ispod i za umjetnički rad od djece sa tom mrežicom koja cijeli prostor čini zanimljivim njihovim remek dijelom na zidu koje je osvjetljeno, a bočno smo stavili daske i imitirali penjanje po zidu. Djeca su oduševljena. Ispod čanka koji dnevni prostor dijeli od kuhinje skrivene su prozirne polubarske stolice. Kuhinja je novim arhitektonskim rješenjem dobila potpuno drugi smještaj u stanu, a uz neutralnu boju fronti savršeno je usklađena porculanska pločica velikog formata. Kada smo krenuli birati pločice za kuhinju, također nam je proces bio vrlo kompliciran jer još tada nismo imali izabrane fronte kuhinje, pa smo se pokušali prilagoditi u nekom tonu koji nam već prati i kupaonicu i cijeli stan da bi se prilagodili toj bež boji kuhinje koja je bila još pod navodnicima. Zid koji dijele kuhinja i kupaonica obložen je efektnom tapetom, a njome su skrivena i vrata malene kupaonice. Mi smo u kupaonici ispod 4 kvadrata dobili tuškadu, veliki lavabo, mašinu, sušilicu, spremište za stvari, ormare za stvari i ostale potrebne sadržaje. Uz arhitekticu i investitore u uređenju kupaonice sudjelovao je i Top to Floor. Prvi dolazak klijentice u Top to Floor bio je vrlo zanimljiv jer je od svih mogućih pločica koje izlažemo u salonu poželjela imati sve. Osnovni motiv pločica nam je bio džungla, siva koja u sebi ima malo svjetlucavog tona da ne bi bilo dosadno. Pločica sa uzorkom srebrnih sjaja i zelenkastih tonova vrlo je zahtjevna i morali smo dugo tražiti ton koji bi se uklopio u cijelu komponentu i u cijelu priču da ne bi odskakale neke boje. Vrlo nam je bilo zahtjevno naći neki isti ton koji bi pratio cijelu priču, a da ne odskače. U srebrne pločice uskladili smo crne profile, crne mješalice, crne detalje kako bi istaknuli taj srebrnasti sjaj, a pojednostavili cijelu priču. Na kraju su na zidove postavljene dvije grafike velikih dimenzija koje su dodatno obogatile prostor.
Gotovo polovica ukupne emisije CO2 u EU otpada na zgrade, a globalna građevinska industrija troši 40% svjetske zalihe energije. Zbog čega su održivi materijali reciklirani i bez štetnog utjecaja na okoliš iznimno važni. Pasivne kuće više nisu budućnost, već sadašnjost. Živite li u jednoj takvoj, podijelite s nama svoja iskustva. Javiti nam se možete putem društvenih mreža, a mi se opet vidimo idućeg utorka. Do tada, srdačan pozdrav!